Da li znate ko je jedini Brazilac koji je igrao za reprezentaciju Bosne i Hercegovine? To je Ricardo Baiano, koji je svoj jedini nastup upisao 2004. godine na Koševu u utakmici kvalifikacija za svjetsko prvenstvo protiv Srbije i Crne Gore. 12 minuta do kraja utakmice zamijenio je Elvira Baljića. Tada je bio igrač Ruskog Krasnodara, a prethodno igrač Širokog Brijega, a stariji je brat legende Premier lige Wagner Santosa. Nakon Širokog Brijega i Krasnodara igrao je u još nekoliko ruskih klubova.